Jedan od mojih velikih projekata na kojemu radim u zadnju godinu dana je nova internetska stranica, koja će biti jedna od najboljih internetskih stranica na svijetu vezanih uz zdravlje i zdravstvenu edukaciju. I ono što vi možete od današnjeg dana napraviti je posjetiti www.mariolab.eu. To je moja nova internetska stranica gdje sada imamo osnovne informacije vezane uz ono što ja radim i puno više. U sljedećih nekoliko minuta ćete saznati osnovne informacije vezano uz moju novu internetsku stranicu. Ovako izgleda početna stranica Mario Lab, liječenje, rehabilitacija i zdravstvena edukacija. Stranica se može gledati na dva jezika, na hrvatskom i na engleskom jeziku. U donjem lijevom kutu imate jednu oznaku gdje možete promijeniti jezik, evo kao što sada vidimo, na engleski jezik. I mi kada gledamo dalje samu stranicu, ona ima veliki broj opcija. Ako se spustimo prema dolje, vidit ćete najnovije moje članke vezano za bolesti i oboljenja. I ukoliko želite kliknuti na neki od tih članaka, kao na primjer na ovaj članak, uđemo u članak i tu ćete vidjeti kako se bolesna masna jetra pokazuje na koži, nogama i recimo samim očima. Možemo promijeniti recimo na engleski jezik i možemo čitati moj članak o samoj bolesti i njezinim simptomima. I ukoliko vas naravno interesira, pročitajte sami članak, možete se spustiti prema dolje i na kraju svakog video zapisa, zapravo samoga teksta, vidit ćete moj video zapis na YouTube kanalu gdje možete uživo slušati ono o čemu ja pričam u mojim video zapisima. I to je fenomenalna poveznica rada zadnjih nekoliko godina moga YouTube kanala zajedno sa samom mojom internetskom stranicom. Ovdje dole se možete prijaviti na naš newsletter, odnosno na nove obavijesti vezane uz zdravlje, zdravstvenu edukaciju i puno toga vezano uz moju praksu. Dakle, u ovom malome prozorčiću ide prijava, isto tako možemo sve napraviti na samom engleskom jeziku. I ovdje se prijavite na svakodnevne nove obavijesti koje će redovito stizati na sami e-mail. Kada stisnete na ovaj mali prozorčić ovdje, dobit ćete članke vezane uz zdravlje, recimo alergije, mentalno zdravlje, recimo zdravlje kože, kose, mozga. Dakle, tu će biti članci i edukativni video zapisi. Dalje sljedeći odjeljak će biti o nutricionizmu, dakle o biljkama, začinima, mastima, uljima, povrću, voću, žitaricama, tu ću se ja potruditi staviti dakle, puno video zapisa ovoga tipa. Na kanalu će biti recepti razno raznih tipova, za doručak, glavna jela, napitke, deserte, imat ćemo dio o eteričnim uljima. Jedan dio će jako biti bitan za ljepotu i zdravlje, za njegu kose, njegu kože, njegu tijela, zubi, usne šupljine. Možete očekivati puno dakle, samih video zapisa o ovoj temi. Apsolutno mi je jako bitan dio fizikalna terapija i rehabilitacija. Tu ću vam staviti članke o anatomiji, neurološkim, ortopedskim, reumatološkim i sportskim ozljedama, super perspektiva. U ovom dijelu imate nešto malo opisano o samoj mojoj ordinaciji, o mojoj praksi koja se trenutačno nalazi u Valpovu, a za nekoliko mjeseci ćemo imati i novu ordinaciju u Zagrebu, što će biti jedna od velikih dakle, vijesti. To je jedan dio onoga što ja radim u mojoj samoj ordinaciji. Dalje što možemo vidjeti na internetskoj stranici, vidit će ovaj dio više kontakt gdje možete dobiti informacije vezane za pitanja, prijedloge, poruke, recimo naručivanje na termine koji su vezani za ordinaciju. Ovdje imate specijalne e-mailove, kontakte, dakle telefon, sve možete saznati na ovom dijelu gdje piše dakle, kontakt, možete ostaviti vaše podatke, upite i ja ću drage volje odgovoriti na sve što je vama treba. Naravno, ovdje se možete povezati preko naših društvenih mreža. I naravno, evo još jednom, ovo je početna stranica.
se osobno potruditi da ovo bude najbolja ili jedna od najboljih internetskih medicinskih stranica na samome svijetu, jer planiram u sljedećih godina pa nadalje stavljati tisuće i tisuće i tisuće razno raznih edukativnih tekstova vezanih uz medicinu, što je bitno prirodne opcije liječenja. Jedan od mojih vizija je da velika većina tih video zapisa koje sam ja kompletno napravio na mome YouTube kanalu i na drugim društvenim mrežama, a sad trenutačno imate oko 3000 video zapisa, budu kompletno vezani sa mojom web stranicom, i to će biti fenomenalna perspektiva. I ovo je samo početak onoga što možete očekivati na mojoj internetskoj stranici. Imamo još velikih planova koji će doći. Jedan od njih će biti web shop vezan za moje osobne medicinske proizvode koji će značajno poboljšati zdravlje i puno toga. Zato budite prisutni, redovito pratite moje video zapise i redovito posjećujte moju novu internetsku stranicu, jer praktično svaki dan ćemo dodavati nešto novo edukativno što će značajno poboljšati vaše zdravlje. Hvala lijepo, moji dragi gledatelji, što mi gledate. Gledajte me i dalje do druge emisije. Lijep i ugodan pozdrav.